znači prije nekih 20 dana. Potrošili smo jedna subota popodne za unutrašnji dio, a vanjski dio znači trebalo, jedan cijeli vikend su onako radili aranžeri vanjski, znači dobili smo kako šta bi trebalo biti, znači od naših ljudi iz marketinga i po tom nastavu smo i napravili. Cure su se potrudile za ove manje izloge, smo se mi potrudili, znači zlatano pod, aranžiranje znači radi naše cure s parfumerije i borovi koji su znači došli u nekom paketu da moramo izložiti izloge. To je to. Pa unutrašnji dio dođe već znači sa određenim recimo crtama kako bi što trebalo izgledati. Ali neke detalje mogu odstupati od poslovnice do poslovnice, kao na primjer izlaz ili to je manje. Unutra bude znači šablona često, tako mora biti postavljen tu bor, tu moje utičnice, to je to. Ali izlazi su znači napravljeni u našem filijalu. Pa nismo, evo, viće su me zvali iz turističke zajednice grada Pule i ugodno su nas iznenadili. Čujte, probat ćemo biti prvi, kako je rekla, niko nije svoje dvije godine za redom, mi ćemo probati da budemo neće godine opet prvi. Pa dobro, svi su oduševljeni, pogotovo sada za Svetog Nikolu smo imali kapice, su imali naše cure na parfumeriji i na blagajnama, ljudima se to sviđa. Nekako mali ugođe bude, ljepše mi kupovati. Da, krenula je prije tri godine, znači 2011. za Božić. Te godine nismo imali sveukupnog pobjednika, imali smo samo tu božićnog pobjednika. I sad evo već tri godine idemo, 16 pobjednika do sada. Mislim da je 11 ili 12 različitih trgovina, što je fenomenalno jer znači da ipak na neki način se trgovine, više trgovina se trudi i nisu, što bi ljudi rekli, uvijek isti, ne, baš nisu uvijek isti. Pa da, bitno, ne samo povodom blagdana, nego recimo i taj ciklus kako mi imamo, ponovit ću, mi imamo za Valentinovo, za Uskrs, za ljetni izlog, jesenski izlog i božićni. I stvarno se nešto kreće, ljudi su počeli više računa voditi, ali građani isto obraćaju pažnju koliko je koji izlog lijepo uređen i tako više, baš gledaju na to. I počeli smo se čak javljati i trgovine van centra grada, tako da njih obiđemo i normalno cijenimo i za 7 dana, znači to je 19.12. u 11 sati u Društvu zajednici Pula, sljedeći petak biti će proglašen sveukupni pobjednik za 2014.